gradonačelniče, dožupane, borci i branitelji hrvatskih brigada, dragi sindikalci, ovo je za mene bio jedan mali, skraćeni sat povijesti. Ja sam Zagrepčanin, mada porijeklom Dalmatinac po ocu. Ja ću vam iz zagrebačke perspektive tog vremena, jer imao sam 25 godina, nisam ni sad siguran, je li gospodin Balić to ili ga predstavlja neko mlađe od njega, stvarno izgleda kao klinac. Dakle, Bog je bio milostiv prema njemu u tom smislu. Mi smo to gledali kao okupljanje velikog broja ljudi zbog zločina u Borovom selu. Ne na način da je opkoljeno Kijevo, što je izgleda ili kaže se bio glavni povod dolaska radnika, sindikalaca, onda je velikog broja hrvatskih građana, Spličana, Spličanki na ovo mjesto i Zagreba. To je bilo prvo vrlo inspirativno i čovjek se naježio kad je to gledao. Dakle, mi smo to gledali kao sve hrvatski događaj. Možda sam ga malo s vremenom, godinama i potisnuo i zaboravio, ali nakon njega su slijedile grozne stvari. Naprosto jedna loša vijest i jedan horor je sustizao drugi. I ti dani i taj događaj pred Banovinom, ono što ja mogu osjetiti, a nakon ovog govora gospodina Balića koji je bio pristojan, sućutan, empatičan prema žrtvi, ovdje se nije došlo po žrtve. Nije se došlo po žrtve, ovdje se došlo prosvjedovati, došlo se tražiti pravdu. Prema silnome prkosan, prema slabome sućutan. Stari splitski moto. Dišpet, uj kontra. Tražila su se prava ili kako bi se u sjevernoj Hrvatskoj reklo pravice, kako bi rekli izvorni HSS-ovci, Radić, Maček i ti ljudi. I po pravdu ste došli, pravda je na kraju skupo i teško izborena. Ovdje je pao jedan ljudski život i tome se treba, toga se uvijek treba prisjetiti i biti čovjek u tom trenutku, ali po glave se ovdje nije dolazilo. Da, ovdje je bilo s naše strane i ljudi pod oružjem. Bio je već svibanj 1991. godine, i narod je vidio šta se događa. Da džaba, da mukte ići neće. Uloge su bile davno podijeljene, skripta kao da je napisana, i ja se nadam da u paklu postoji jedan poseban kupe, jedno posebno mjesto za takve ljude kao što je Beara. Bože, kako pogrešno prezime ima. Dragi prijatelji, još jednom sretan vam Dan grada, fešta, blagdan Svetoga Duje, i da se ovdje okupljate redovito, da se ovo naravno ne zaboravi, neće se zaboraviti. A kako u svakom slijedu događaja uvijek ima neke zakonitosti, je li ona binarna, je li ona linearna, to je manje bitno. Ja sam u dobroj vjeri danas trebao biti u Londonu na krunidbi nekoga ko nije naš kralj i tako, iz pristojnosti. Međutim, slučajnost, mehanika, otpor materijala, kvarovi dovela je do toga da sam danas ovdje u hrvatskom Splitu, nekoliko kilometara od koljevke i koljevki i jaslica Hrvatske države u Kaštelima, Bijača, Svete Marte, Svetog Jurija, gdje je priča počinjala prije puno, puno stoljeća, a jedna od jako važnih epizoda je bila, ne samo epizoda, jedan cijeli dramski splet stvari ovdje 1991. godine u 5. mjesecu. Još jednom živjeli, zdravi bili, veseli i sretan blagdan.